Danas je novi Thompsonov samostalni koncert. Idemo do Brune Papić. Bruna, što se događa u Imotskom? Ponavljaju li se scene od prije nekoliko dana? Nažalost, prisustvovali smo svakakvim scenama na trgu u Imotskom. To je bilo svojevrsno zagrijavanje pred ovaj zaista veliki i spektakularan koncert Marka Perkovića Thompsona. Bilo su svakakvih poklica i pjesama koje se ne bi smjele izvoditi. Bilo je uvreda na račun predsjednika Zorana Milanovića koji je javno istupio na račun preksinoćnjeg koncerta. Nije to baš najbolja scena bila za gledati, obzirom da znamo da uz sve to što se događalo u gradu, na jedan način baca ljagu na ovaj zaista impresivan stadion, cijelu lijepu humanitarnu priču koja stoji iza njega. Međutim, jesu li ovakvi poklici i pjesme iznimka ili pravilo na ovakvim događanjima, najbolje bi bilo da pogledate prilog kolegice Pepe Buljan, koja je sve ovo što se danas događalo u Imotskom sažela. U Imotskom repriza, zagrijavanje za Thompsonov koncert u centru Imotskog uz niz domoljubnih pjesama. Ali i ustaških pokliča i znakovlja. Policija. Najbolje idu za dom spremni majice. Osobe majice za dom spremni najbolje idu. Mi smo Hrvati i mi ćemo reći šta nam paše, a ako me ne paše u našoj Hrvatskoj ne mora ni biti. No ustaški dernek, kako su nazvali slično okupljanje prije dva dana, zasmetao je mnogima. Pučkoj pravobraniteljici, predsjedniku države, kojima je danas odgovorio menadžment Marka Perkovića Thompsona. Nećemo prestati širiti ljubav prema svojoj domovini, nećemo prestati veličati naša obilježja i pokliče iz Domovinskog rata s kojima su branitelji proljevali svoju krv za željenom slobodom od jugokomunističkog terora. Veličat ćemo ih uvijek i svugdje, i na koncertima, na sportskim terenima i na svim događanjima. Nakon dva dana osuda je stigla i od HDZ-a, ne i od vlade. Uz oštru osudu korištenja nedopuštenih ustaških simbola i zastava, odgovor i Milanoviću. Dok se o mahanju jugokomunističkom zastavom nije oglašavao, ne želeći se zamjeriti svojim glasačima na rigidnoj ljevici, Milanović je iskoristio neprimjerene protuzakonite postupke dijela ljudi u Imotskom kako bi kriminalizirao cijeli skup i više od 20.000 sugrađana koji su došli na koncert proslaviti Dan pobjede i domovinske zahvalnosti. A zašto vlada šuti? Odgovor se možda krije u činjenici da HDZ-ov koalicijski partner u svemu ne vidi nikakav problem i poručuju imamo tajnika u MUP-u. Od njega očekuju da bude protiv sankcioniranja posjetitelja koncerta. Državni tajnik je tu da provodi politiku stranke koja ga je dovela u vladu. Inače sve to skupa nema, naravno da moraš provoditi, pa svi mi moramo provoditi zakone države. Ako ja pjevam bilo koju pjesmu, ja u tome ne vidim remećenje javnog reda i mira. Vi možda vidite, znači tu pogledi mogu biti drugačiji. Ja očekujem od državnog tajnika naše stranke da i on vidi to ovako kako to slično kako vidim i ja. Sasvim druga očekivanja ima oporba. Treba jasno osuditi, sankcionirati, jer takvi događaji ne smiju naravno imati mjesto u suvremenoj Europskoj Republici Hrvatskoj. Državne institucije treba reagirati. Salutiranje i slavljenje ustaških zločinaca nije nikakvo domoljublje, nego je to poniranje ispod najniže moguće razine. I pitanje je zašto policija već tamo na licu mjesta nije postupala. Policija zbog svega provodi kriminalističko istraživanje. Nakon prošlog koncerta koji se ovdje održao preksinoć, gdje su nastupali Mate Bulj, Dražen Zečić i Marko Perković Thompson, policija je najavila početak kriminalističkog istraživanja.
raketama i dimnim raketama, signalnim raketama, sigurno će se gledati i večeras ovdje. Očekuje se također više od 20.000 ljudi, baš malo prije kada je Twitter najavio uskorašnji dolazak Marka Perkovića Thompsona, ovdje je publika doslovno bila u Belgiju. Toliko za sada iz Imotskog, mi isto čekamo početak koncerta, uvijek da ćemo vam se javiti sa najnovijim dojmovima i povratnim informacijama. Bila je ovo Brana Babić. Otkriven je uzrok jučerašnjeg